E, a sad dolazi pravo nevreme. Jučer je bilo u Sloveniji i Austriji, a ove godine svugdje izgleda tako nevreme dolazi. Bumo vidjeli kaj bu došlo još. Inače, u Zagrebu je smotra folklora i ja sam si mislio otići na večer to gledat, ali mislim da ne bu niš bilo kak je vreme.